Neko se društvo anđelskih bića probijalo kroz tamnu noć. Noć bijaše mračna. Kakve su inače noći u gustoj šumi, usred oskudno mjesečevo svjetlo. Anđeli su bili u velikoj žurbi, a očigledno su zalutali, ne nalazeći ni pravog smjera, ni izlaza. A kako je već otpucalo 10 večernjih sati, dobrano su kasnili, jer su prije ponoći trebali stići u domove malenih, napuštenih mališana. Hoćemo li stići na vrijeme? Ja, baš smo nespretni i nesretni. Zašto smo uopće što u tamno i teško prohodu šumu? Baš smo zabrljali stvar. Odjednom noćnu tminu prolomit umrlo je zastrašujuće hlupanje. Anđeli pretrnu od čudnoga noćnog zvuka što je pristizao iz tame. Bijaše to javljanje Solice dar, mudre stanovnice, ove krasne, no noću jako mračne šume. A šume noću znaju biti jako zastrašujuća mjesta. Znate to i sami, zar ne? Ko se ovdje skriva u mojoj šumi? Tko si ti? I gdje si? Čujemo te, a ne vidimo. I nemoj nas plašiti, jer je nimalo lijepo od tebe. Pokaži nam se! Ovdje sam prošli iz staroga grada. Zagledajte dobro u visinu i vidjet ćete moje medenužne oči. I ne plaši vas, tako se noću uvijek vaše sloge. O da! Na svakom slovce. Ipak si nas malo preplašila. Priznajemo. Zašto ste zašli u tamnu, nepoznate vam šume, kad ni najhrabriji ne kroče u šumu u ovo noćno doba? I tko ste? Predstavite se. Mi smo nebesni sporovi. Dobri anđeli je dar Boga na zemlju poslani i moramo ovdje baviti osobito važan zadatak. Pa vi se to sa mnom, društvo moje, samo šalite. Zar anđeli noću šeću izgubljeni u mračnoj šumi? Svašta, baš svašta.
jako dobri snorovi. Ima li boljih snorova od dobrih anđela? Ajme, to bi se pravo anđelsko društvo. Mili moji, sad vidite kako i zlatni grob, poput poslate, visa po anđelskim krilima. O, draga sovice, molite nam pomoći da što prije izađemo iz ove mračne šume. Moramo što prije stići u grad, kako bismo obišli domove malenih mališana. Moramo vidjeti jesu li usamljeni ili jesu li oplašeni. Dobro, moram vam pomoći. Pa naravno da moraš, što si ti mislio? Da, moramo pomoći djeci. Kako biste onda bio sova? Molite sovice da što prije izađemo iz ove mračne šume. Dobro, pomoći ću vam. Sjedite me, dragi moji nedeći gosti. Ubrzo ćemo izaći iz ove mračne šume, jer nitko ne pozna bolje putove od mene. Tako su dobri anđeli krenuli sigurno izlazu iz mračne šume pod vodstvom ljubke sovice Dare. Ubrzo su stigli do čestine proplanka, a čim su izišli, vidjeli su znatno bolje, jer sad je mjesečev sjaj bio i su u punom sjaju, neskriven krošnjama velikoga drveća. Kako si, draga sovice, bez tebe ne bismo na vrijeme uspjeli izaći do one mračne šume. Veoma smo ti zahvalni. Tako si, draga sovica, volimo te i htjela bi te posresti. Draga prijateljice, puno si nam pomogla. I oprosti, sovice, što sam te nazvala babetavom. Sramim se svojih riječi. Nema veze. Ti si tako draga sovica. Moja je anđelska dužnost da drugim bićima pomožem da postanu što bolje, ali moja pomoć tebi nije nimalo potrebna. Osjećam to veoma snažno. Podarit ću ti ljubav kad dovoljno naraste. Jer tko ima ljubav, ima zamalo sve, a od ljubavi je sve ljepše. Shvatit ćeš to njegov i samo. Eto, riješeno. Kad još malo porasteš, pronaći ćeš ljubav svog života. Vjeruj mi, anđeli nikada ne lažu. Znaj to. Možda te još jednu sretimo. Pa tko bi to znao? Ja bih se jako tome radovala. Doviđenja. Onda se anđeli lagano vidu u noćno nebo. Letili su veoma lako, jer noć bijaše mirna i bez vjetra. Sovica je pogledom pratila svoje nove prijatelje, dobre anđele, i mislila je da sanja. Toliko je nestvarno lijep bio prizor anđela na noćnom nebeskom svodu, koji su letjeli u daljinu. Anđeli su se ubrzo stopili sa zvijezdama i tu našoj priči dolazi kraj. Thank you.